Doploviše na drugu obalu jezera, u Gerazenski kraj. Tek što je Isus izišao iz lađice, istrčao je pred njega s groblja neki čovjek opsjednut nečistim duhom. Stanovao je u grobnicama, a nitko ga više nije mogao svezati, čak ni lancem. Često su ga okivali u lance, ali on bi uvijek rastrgao lance i razbio okove u komadiće. Nitko ga nije mogao ukrotiti. Danju i noću bez prestanka je lutao grobljima i gorom, vrišteći i udarajući sebe kamenjem. Ugledavši Isusa iz daleka, pritrči mu i padne ničice pred njim. Zavrišti i iz sve snage vikne: "Što hoćeš od mene, Isuse, sine najuzvišenijeg Boga? Zaklinjem te Bogom, ne muči me." Isus mu naime bijaše zapovjedio: "Izađi iz tog čovjeka, nečisti duše." Zatim ga upita: "Kako se zoveš?" "Zovem se Legija," odgovori on, "jer nas je mnogo u ovom čovjeku." Preklinjao ga je da ih ne potjera iz onoga kraja. A ondje je na obronku paslo veliko krdo svinja. "Pošalji nas onim svinjama da uđemo u njih," zamole ga nečisti duhovi. On im to dopusti. Nečisti duhovi iziđu i uđu u svinje, na što cijelo krdo od oko 2000 svinja jurne niz strmi obronak i utopi se u jezeru. Svinjari pobjegnu u obližnje gradove i sela i razglase putem novost, pa ljudi pođu vidjeti što se dogodilo. Dođu Isusu i ugledaju čovjeka koji bijaše opsjednut cijelom legijom, kako sjedi, obučen i pri zdravoj pameti, te se uplaše. A kad su očevici ispričali što se dogodilo s opsjednutim i sa svinjama, ljudi počnu zaklinjati Isusa da ode iz njihova kraja. On se vrati u lađu, a čovjek koji je bio opsjednut zamoli ga da mu dopusti poći s njime. Ali mu Isus to nije dopustio. "Idi kući svojima," reče mu on, "i ispričaj im koliko ti je milosrđe Bog iskazao." Čovjek ode i počne propovijedati po Dekapolisu o svemu što mu je Isus učinio. I svi su se divili. Kad je Isus doplovio na drugu stranu jezera, okupi se oko njega na obali silno mnoštvo. On je stajao uz more. Pristupi mu jedan od nastojnika mjesne sinagoge, imenom Jair, te padne pred njim ničice, preklinjući ga da mu iscijeli kćerkicu. "Na samrti je," reče on. "Molim te, dođi i položi na nju ruke, da ozdravi i ostane živa." Isus pođe s njim, ali se oko njega natisnulo mnoštvo. Među ljudima bila je žena koja je bolovala od krvarenja već 12 godina. Mnogo je pretrpjela od brojnih liječnika i potrošila je na njih sve što je imala, ali nije ozdravila. Stanje joj se naprotiv pogoršalo. Slušala je o Isusu, pa mu se približi straga kroz mnoštvo i dotakne njegov grtač. Mislila je, dodirnem li samo njegovu odjeću, ozdravit ću. I zaista, krv joj s mjesta prestane teći i ona na svojemu tijelu osjeti da je ozdravila. Isus je odmah osjetio da je iz njega izišla sila, pa se okrenu prema mnoštvu i upita: "Tko mi je dotaknuo odjeću?" Učenici mu rekoše: "Toliko se mnoštvo tiska oko tebe, a ti pitaš tko te je dotaknuo." Ali Isus je pogledom tražio onu koja je to učinila. A žena, uplašena i dršćući, jer je znala što je se dogodilo, priđe mu i padne pred njim ničice, te mu sve po istini ispriča. On joj reče: "Kćeri, tvoja te vjera iscijelila. Pođi u miru i budi iscijeljena od svoje bolesti."
Dok joj je Isus to govorio, stigli su iz Jairova doma s viješću. Kći ti je umrla, nema smisla da dalje mučiš učitelja. Ali Isus se nije obazirao na to što su rekli, već se obrati Jairu. Ne boj se, samo vjeruj. Isus ne dopusti nikome da ga prati, osim Petru, Jakovu i Ivanu. Kad su stigli do kuće nadstojnika sinagoge, Isus vidje da ljudi viču, plaču i nariču u sav glas. On uđe i reče im, što toliko naričete i plačete? Dijete nije umrlo, nego samo spava. Mnoštvo ga počne ismijavati, ali on ih sve potjera van. Povede samo djetetova oca i majku, te trojicu svojih učenika, pa uđe u prostoriju u kojoj je ležala djevojčica. Uhvati ju za ruku i reče joj, talita kum, što znači ustani djevojčice. Djevojčica je imala 12 godina. Ona s mjesta ustane i počne uokolo hodati. Roditelji ostanu zapanjeni. Isus im zapovjedi da nikome ne govore što se dogodilo i reče im da joj daju jesti.